Rijetki su oni koji ljetno doba ne iskoriste i za uživanje u lubenicama. Iako ih većinom čini voda, morate priznati kako se u tom daru prirode krije nešto posebno. Što se cijene tiče, razlika od lokacije do lokacije. Malo tko od Brođana ne zamijeti i lubenice iz Batrine. Cijena je 3 kune. S tim da ja uvijek mušterijama poklonim ili dinju ili nešto, tako da to ispane i manje. Jel? I ne gledam ja baš na vagu točno kao što je po ovim trgovinama, znači to kod mene, ako je 32 ide za 30 i tako. S obzirom na krizu i na situaciju u državi, ja sam ove godine prezadovoljan. Znači potražnja je ista kao lani, bar kod mene. Iako se mogu pronaći lubenice za upola manje, očito kako tradicija igra veliku ulogu i ovom poslu. Postoje mnoge zablude da je lubenica voće, jer koristi se najčešće kao poslastica iako je slatka. Jednostavno pravilo koje govori da se radi o povrću je to što se radi o plodu jednogodišnje biljke, što je pravilo koje označava povrće. Bogata je vodom, što je naravno odlično za ljetno osvježenje. Činjenica je, kad čovjek sagleda cijenu vode flaširane i cijenu lubenice, da je lubenica de facto jeftinija od cijene vode, a i zdravija. I to je, znači, jedan prirodni sok ili prirodna voda. No jedu li lubenice oni koji ih proizvode i do kada će ih uopće biti u ponudi? Ja jedem lubenice kad berem, čisto radi probe i ovdje radi probe, a baš da imam vremena da uživam u njoj, kod kuće negdje hladna, to ne. Ja imam posađene lubenice koje su veličine oraha, te dolaze za berbu sredinom 9. mjeseca. Znači, do kraja 9. mjeseca imat će Brođani moći kupiti kvalitetnu lubenicu. Možemo reći kako razloga za brigu nema. A svi vi koji još ovoga ljeta niste kušali lubenice, što čekate? Možda više volite dinje?